U Isusu Kristu, ljubljena braća i sestre. Djevojka, Jeanmin, čerka poznatog vođe francuskog socijalista Durasa, čovjeka koji je vjeru mrzio, progonio i koji jednostavno sve što je vjersko iz svoje kuće izbacio. I njegova kći, šetajući jednog dana u polju, padne joj pogled na jedan križ, a posebice na raspetoga Isusa. Taj pogled više nije joj dao mira. Ona je stalno razmišljala o tome tko je zapravo Isus, zašto je on raspet, zašto je on morao toliko trpjeti i što se to s njim događa. Tako da je ona, upravo promatrajući križ, razmatrajući muku i smrt Kristovu, došla do neodređene sreće koju nije htjela ispuštati iz ruku. Kaže sama da je Isus njena sreća, smisao njenog života i spas njen. Posvetila se Bogu i tako završila u jednom samostanu časnih sestara. Da, božanski spasitelj koji je rekao s križa, kad budem uzdignut na križ, privući su k sebi mnoge, sve. Jučer, na Cvjetnicu, mi smo započeli najsvetiji tjedan u ovoj crkvenoj godini, u našoj vjeri. Razmatrali smo, sjećali se kako Isus svečano ušao u svoj rodni grad, u svoj zavičajni glavni grad, Jeruzalem, prije same svoje muke. Stoga mi želimo ovaj tjedan posebice promatrati našeg spasitelja i zahvaliti mu na svemu što je učinio i ljubavi prema nama. On je došao kao otkupitelj i spasitelj svega svijeta. On je svoju ljubav nama toliko i tako pokazao da je na križu za nas umro. Stoga bi želio večeras razmatrati, razmišljati o tome što je Isusov križ za nas. O njemu ovisi život, spasenje i sreća svakog čovjeka, kao što je ova djevojka francuskog socijaliste sama rekla i doživjela. Braći i sestre, kao što je plod sa zabranjenog stabla bio uzrok grijeha, a potom i smrti, tako i drvo križa uzrok je spasenja i našega života. Stoga osvjedočeni vjerni katolik štuje i ljubi Kristov križ. U njega se pouzdaje, časti ga, jer pogled na Isusov križ donosi, daje mir, oslobađa možda od bolesti, liječi, a pogotovo spasava kad zavapimo i kažemo: Isuse, koji si raspet za mene i za nas, smiluj mi se, spasi me. Taj uzdah jako pomaže, braće i sestre. Zar ima strašnijeg znaka u povijesti čovječanstva od znaka križa? Opet, zar ima slađeg znaka od toga znaka? Ljudska ga je okrutnost izmislila. Svi grijesi svijeta i naši skovali su ga i stesali, a Bog ga je prihvatio da na njemu umre za nas. Tako ga je učinio žrtvenikom ljubavi, one ljubavi koja oživljuje, preporađa, koja oslobađa, liječi i spasava. Tako uvijek gledajmo na križ, pa ćemo biti i spašeni. Zato je križ znak najstrašnije nečovječnosti, ujedno najbožanskije čovječnosti. U križ je, braće i sestre, ova suzna dolina, zemlja, unila su svoju patnju i grijeh, a nebo su svoju ljubav i milost. To nemojmo nikad zaboraviti. Svojom okomitom gredom znak je da se možemo uzdignuti do samoga neba. Svojom vodoravnom gredom pak označuje raširene ruke naše božanskog spasitelja, spremne su one zagrliti svakog čovjeka koji to želi i spasiti ga. Križ je bio i ostao znamen, raspoznajni znak,
jamstvo našega spasenja. On je nezaobilazan u životu ljudskom. Zapravo nema života bez križa. Kažu sveti Filip Neri, plakao bi dok je gledao i promatrao križ Kristom. A sveti Augustin bi rekao, kad pogledam križ, čini mi se kao da je Bog poludio od ljubavi prema čovjeku, prema nama. Zato nemojmo ostati indiferentni. Nemojmo ostati bez križa, odnosno kao da se ništa ne događa. Prenesimo se malom duhom na Golgotu i pogledajmo Isusov križ. Pogledajmo raspetoga Krista koji nas promatra svojim božanskim očima i kao da nam govori, pogledajte moju glavu koja je trnjem ovjenčana. Pogledajte moje lice koje je puno krvi i znoja. Pogledajte moja osušena usta o žeđi i ugasle oči. Čavlima probodene moje ruke i noge. Moje srce koje je probodeno za sve vas. Moja krv teče i ona vas pere, čisti, otkupljuje i spasava. Znamo što nam Isus rekao s križa. To su riječi koje ne smijemo nikada zaboraviti. Krist je rekao, Oče, oprosti me, ne znaju što čini. Nikad se uzvišenija molitva nije vinula nebu. Kad ga je razbojnik molio da ga se sjeti, a u početku je i on Isusa optuživao i tražio da siđu s križa, da pokaže svoju moć koju je toliko puta pokazao. Ali se on obratio, pokajao, Isus mu govori, zaista kažem ti, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Jedan razbojnik, kriminalac, zarađuje raj i ulazi kao prvi. Tolika je ljubav i milosrđe našega Boga. Braće i sestre, onda je Isus rekao majci, majke, evo ti sina, i svetom Ivanu, evo ti majke. Tu smo pod Isusovim križem dobili majku Mariju kao našu moćnu zagovornicu. Stoga njoj dolazimo ovdje jer znamo da nas voli i da će pomoći nam ublažiti naše boli i našu patnju. Isus je rekao isto riječi jedne duboke osamljenosti. Bože moj, zašto si me ostavio? Neka ne shvaćamo dobro ove riječi. Ali to kao da ne misliš htio reći i vama kad se smrkne pred očima i vi kad ne znate izlaz iz jednog stanja u kojem se nalazite, evo možete ovako zavapiti. Bog će vas čuti. Ali uvijek tražimo volju Božju. Isus govori, žedan sam. Žedan je naše ljubavi, naši duša. I odjekla je riječ, svršeno je. Sve što je Bog tražio i se učinio. Napokon je rekao zadnju riječ, Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. To su te riječi. Ti sedam rečenica, braće i sestre, koji mogu promijeniti svaku dušu, obratiti svakoga ko se otvori i preda Bogu, ko ga zamoli. Tako je Isus, naš božanski spasitelj, mučenički umro na križu. Podnio je muku do kraja. Tko je to htio? Ma mi. I Sin je Boži izabrao, a Otac je prihvatio. Mi smo mogli biti otkupljeni, spašeni samo jednim uzdahom našeg božanskog spasitelja, samo jednom kapi krvi. Ali ne, on je želio proliti zadnju kap krvi da nam pokaže koliko nas voli i koliko nas želi otkupiti i spasiti. Zato, braće i sestre, križ i Golgota imaju posve jasnu ulogu. Za koga se mnogo trpi, onoga se i mnogo voli, ljubi. Nema veće i jače ljubavi nego da tko svoj život daruje za svoje prijatelje. Krist je umro za nas, svoje prijatelje. Stoga od nas očekuje kako bi prihvatili tu ljubav i ne vrijeđali ga više. Upravo ovo sveto vrijeme neka nam pomogne da više ne razapinjemo Krista svojim grijesima, svojim psovkama, svojim proklinanjima i raznim drugim grijesima. Krist je trpio kao mučenik, umro na križu,
da nas pomiri s mučaništvom života, da nama dokaže kako su bol, križ i nevolje takve vrijednosti i kao pokora i kao čišćenje i kao kušnja vjernosti i istinske prave ljubavi. Draga braće i sestre, Isus nam uvijek s križa govori: ljubite se međusobno onako kao što sam ja vas ljubio. Pa kome je teško oprostiti, kome je možda se čini život težak, pogledaj Isusa na križu, pogledaj Spasitelja koji trpi radi nas i našeg spasenja. Onda ćemo lakše moći oprostiti, onda ćemo se sigurno čuvati grijeha zbog koje je Krist trpio i muku podnosio. Zato pravi je smisao križa Kristova prihvatiti patnje i boli i učiniti nešto za svoga bližnjega iz ljubavi prema njemu, ublažiti njegove patnje i njegova stradanja, olakšati, a ne zagorčavati život bližnjemu ili možda nekomu svomu. To neka nam upravo večeras i ovih dana probudi Kristov križ i njegova muka koju je podnio. Čuli smo je sinoć, jučer. Ne samo Kristovu muku i smrt, nego i ljubav prema njegovu ocu, njegovu ljubav prema nama, njegovo zalaganje i njegovu potpunu vjernost svome poslanju. Koliko smo puta čuli riječi Isusove koje on upravo svima nama govori: hoće li tko za mnom, nek se odrekne samoga sebe, neka svaki dan uzme svoj križ i neka ide za mnom. Što to znači? To znači odreći se svakog grijeha, svega ono što nam smeta i ne da da pripadamo potpuno Gospodinu, savjesno živjeti, svoje kršćanske dužnosti vršiti, ma ljubiti Boga iznad svega i brata i sestru kao sebe same i ići za Isusom. Eto, to je siguran put spasenja. To je znak da i mi Krista slijedimo na njegovu križnom putu. Možda nam je sve lakše shvatiti nego upravo ovo, a to se tiče svih nas. Ovih riječi trebamo biti uvijek svjesni kad god želimo pokazati se Isusovi i biti mu svjedoci baš tamo gdje živimo i radimo. Imala je pravo sveta Terezija Velika, koja je gotovo čitava života trpjela od duševnih muka što su neizmjerno teže od tjelesnih, kad je rekla: pogledajte na križ Isusov i sve će vam biti lakše, imat ćete snage sve izdržati, sve u životu podnijeti. Doista je tako. Križ i križevi u našim kućama koje nosimo znak su i poziv koji nam Isus stalno upućuje. Rekao sam, ljubimo se i budimo braća i sestre. Budimo vjerni svom kršćanskom pozivu do kraja, ma koliko nas to stajalo. Ne prljajmo svoje kršćansko ljudsko dostojanstvo. Budimo Isusovi osvjedočeni svjedoci, baš danas, pred ovim nevjernim i nezahvalnim svijetom. Baš danas, kada upravo se traže istinski pravi svjedoci koji će biti spremni za Isusa i svoju braću i sestre nešto pretrpjeti. U austrijskim Alpama živjela je sama Suzana u svojoj kući. Udomila je jednoga planinara. Kad su se malko upoznali, upitao je planinar za slike koje su vise na njezinu zidu oko križa Kristova. A ona je počela pričati: na onoj slici prvo je moj muž koji je poginuo u šumi kao drvosječa. Jedno stablo deblo palo je na njega. Na onoj drugoj slici je moja kći koja je umrla od leukemije u 20. godini. Na onoj trećoj slici je moj sin. On je preminuo od raka u 23. godini života. I tako sam ja ostala sama. Nemam nikoga od svojih. A onaj mi je križ darovao jedan planinar što ga je napravio dok je bio ovdje na odmoru. A bilo je to ovako. Ispričala sam mu tragediju svoje obitelji i moju gorčinu prema Bogu. Rekla sam mu kako više nisam mogla vjerovati u Boga,
koji je tako nešto dopustio. Kad mi je muž poginuo, ajde, imala sam snage moliti za njega. I još sam vjerovala i rekla, Bože, pa to se može svakom dogoditi. A kad su mi djeca preminula, kad su djeca otišla Bogu, onda je u meni nastupila gorčina, hladnoća, nijemost, bijes na Boga. Kakav si ti Bog ljubavi ako si oboje moje djece uzeo? To je čovjek sve slušao, kaže, i očito se osjećao sa mnom. Onda je zezbario ovaj križ, ja to nisam vidjela. Otprilike 20 dana je radio na tome i darovao mi ga. Kad sam ja vidjela križ, vrisnula sam i rekla, nosi to iz moje kuće, nemoj me vrijeđati. Polomit ću ga, bacit ću ga van. A on me preklinjao, molio, skoro klečeći, stavi ga na stol, svaki dan ga malo pogledaj. Sekundu, dvije, pola minute. Nakon dugoga uvjeravanja pristala sam. Ostavila sam ga na stolu i svaki dan bi ga malo pogledala. Prvi dana je bila gorčina, moj bijes. Zašto, Bože? A onda malo pomalo postao mi je križ simpatičan, drag. I na jednom, kad sam se malo bolje zagledala i nešto i molila u svom srcu, kao da sam čula glas križa, pa zar ne vidiš da ja s tobom trpim? Osjetila sam posebnu toplinu u srcu, zagrlila sam križ, poljubila ga, gledala sam ga, a u meni je glas govorio, tvoj Bog s tobom trpi, njegova bol je još veća nego tvoja. Onda mi je bilo sve jasno. Pa ipak, Bog me voli, Bog zna zašto su moja djeca preminula. Možda je ti je sačuvati od propasti. A ovako su strpljivo prihvatili svoju bol, svoju patnju i preselili se u vječnost. I znam da me čekaju. Ja sam od tada molila i za svoga sina i kći, jer Isus mi je dao snage, jer je svojom smrću pobjedio smrt i otvorio vrata raja mome mužu, moje djeci. Eto, braće i sestre, što može križ i ljubav prema križu? Zato nosimo križ i budimo mu vjerni, posvetimo mu se. Evo poruke i primjera kada patimo mi od različitih križeva, bolesti, neuspjeha i samog razočaranja. Pogotovo kad imamo problema u obitelju, braku, kada jednostavno možda neko ne govori s nama ili mi dođemo u stanje da ne govorimo s nekim. Sjetimo se Krista koji je na križu opraštao, molio i ljubio. I upravo je tada najveći čovjek koji zna moliti, koji zna se poniziti, koji zna Bogu svoje muke jade predati. Pa i Gospa nam je rekla u jednoj poruci, želim vam reći da ovih dana u središtu bude križ. Molite se napose pred križem iz kojeg dolaze velike milosti. Sad obavite u svojim kućama posebnu posvetu križu. Obećajte da nećete vrijeđati Isusa i križ, nanositi mu pogrda i boli. Da, braće i sestre, obećajmo to svome Isusu, pa se nećemo onda nikada pokajati za ono što činimo. Neka nam ovi sveti dani budu dani zahvalnosti. Uzmimo rado krunicu i obavimo i križni put sami. Ima molitelnika, ima divnih križnih puteva. Sjedinimo sve patnje, boli, križeve s Isusovim i onda ćemo osjetiti olakšanje. Imat ćemo snage ustano se boriti i s Isusom biti jednog dana pobjednici. Neka zagovor naše nebeske majke Marije i svi sveti pomogne nama, evo da ovo vrijeme koje nam Bog daruje što bolje iskoristimo za svoje spasenje i spasenje svoje braće i sestara. Amen.